Sudski epilog nevjerovatne životne priče za neke njene aktere mogao bi biti tek početak drame. Ima li srećnog završetka potrage za istinom o biološkim roditeljima žene koja je nakon više od 7 godina na sudu dokazala da su je 1978. zamijenili u kotorskom porodilištu? Sadašnji direktor bolnice, dr. Davor Kumburović, u pisanom odgovoru na naša pitanja, uz žaljenje i empatiju prema osobi koja je doživjela takvu traumu, napominje da je isplata odštete bio prioritet uprkos teškoj materijalnoj situaciji u bolnici. No materijalni razlozi za oštećenu nijesu prioritet, napominje njen advokat. Ona od prvog dana ističe da joj nije prioritet nikakva naknada, nego težnja da nađe svoje biološke roditelje. Ukazujući joj na eventualno sve emotivne posljedice koje će nastupiti i za njihovu i za tu drugu porodicu, međutim ona je prosto traži odgovore na ta pitanja i odlučna je u tome. Nakon što je nalaz DNK potvrdio sumnje oštećene, proces se nepotrebno odugovlačio, umjesto da se prizna greška, otkrije istina koja je strašna, ali upozoravajuća, smatraju naši sagovornici. Vjerovatno slučajno desio taj propust, a bili smo svjedoci skoro u Podgorici i danas sa mnogo jačim mjerama oprezima da se to desilo, međutim srećom to je utvrđeno nakon što je beba došla kući. Bez obzira što je krajnje emotivna priča, upozoravajuća je za sve one koji rade u porodilištima i bolnicama gdje se djeca rađaju, da se ne bi više dešavali takvi propusti koji su zaista u emotivnom smislu katastrofa za svaku porodicu. Dr. Kumburović ne može da zna kako su se obilježavale bebe prije 45 godina, ali uvjerava da je nemoguće da se nešto tako danas desi. Sada se odmah nakon porođaja pred majkom stavlja narukvica sa istim jedinstvenim brojem majci i bebi, tako da ne može doći do zabune, uvjerava dr. Kumburović.